Svi pričaju da je Poznań skup. Evo sad idemo naše navijače ovdje i da ih pitamo kako se osjećaju. Pivo dođe 8 zlota, to je 15 kuna u najskupljem kafiću, to uopće nije skup. Pizza dođe 30 kuna, 30 do 35 kuna. Ne možemo naći jeftinije ni kod nas. Šta? Jel te bilo strah kad si vi pročitao da je ne znam, noćenje 500 eura i da je piva 60 kuna? Pa je, malo nas je bilo strah, ali mi smo se bazirali na Njemačku da imamo to. To ne je bila rezervna opcija Berlin, ali tu nam je skroz dobro. U hotelu za 35 eura. U Hrvatskoj to ne možemo. Super hotel, 35 eura, 2 km od centra. Na noge 20 minuta. Pozdrav iz Gdańska, patrola je stigla u još jedan grad na svome putovanju. Ovdje je tek nešto više od 10 sati navečer, međutim tek je sada pala noć, ona pada vrlo kasno ovdje na Sjevernom moru. Jutros prije podne, prije nego što smo napustili Poznań, posnimali smo tamo malo cijene u kafićima, restoranima i barovima, a idemo sada to isto provjeriti u Gdańsku i snimiti malo noćnog života. What do you think about this relationship between Irish and Croatian fans? Love the Croatians. Love the Croatians. I hope you win the group. Hope the Croatians win the group. Kako ste zadovoljni sa cijenama smještaja u Gdańsku? Cijene smještaja može se naći smještaj za 25 eura, ali pazite, na svakom kraju pokušavaju vam naplatiti i do 10 puta skuplje, jer realna cijena smještaja za jednu noć košta 25 eura. Nami su danas pokušali prodati smještaj za 250 eura spavanje. Evo, poštovano gledateljstvo, javljamo se sa glavnog gradskog trga u Gdańsku i možemo reći da smo vrlo ugodno iznenađeni. This guy works here. On nam sa sigurnošću kao i ja može potvrditi da u centru Gdańska možete popiti veliko pivo, znači to vam je otprilike 5 decilitara, za svega 7 zlota, a što vam je u prijevodu nekakvih 12 kuna, što ćete se svi sigurno složiti da je i više nego popularno. A sad okrenimo se nekakvim ljepšim temama i zapjevamo sa našim domaćinima i prijateljima. Znači, lutajući našim bespućima Poljske, donosimo vam novu rubriku koja će se zvati, znači, mala škola lošeg poljskog. A današnja riječ dana, koju sigurno probajte koristiti što češće, jer i mi smo ju isto tako vrlo često i učestalo koristili, je upravo riječ, ne biste vjerovali, ali... Češći. Potrebujete govor ga kao